Drage učenice i dragi učenici, dobrodošli na i-nastavu povijesti. Ja sam Sonja Bančić, a današnja tema kojom ćemo se baviti je srednjovjekovno društvo. Nakon što odgledate lekciju i riješite sve zadatke, moći ćete prikazati ustroj feudalnog društva uz pomoć sheme društvene i feudalne piramide, opisati izgled srednjovjekovnog sela uz pomoć ilustracije, opisati položaj i obveze kmetova, objasniti nastanak gradova i život građanstva, te usporediti svakodnevicu plemića, građana, slobodnih seljaka i kmetova. Kako biste s lakoćom pratili video lekciju, molim vas pripremite pribor za pisanje, bilježnicu, udžbenik i pametni telefon, koji vam je potreban kod skeniranja QR kodova, no možete i bez toga. U svakome trenutku video možete zaustaviti kako biste riješili zadatke, ponovili gradivo ili ukoliko želite zapisati natuknice. Prije nego krenemo na novo gradivo, moramo ponoviti ono što smo usvojili kroz prošlu video lekciju. Sad zaustavite video lekciju, dobro promotrite slike i odgovorite na pitanja. Što prikazuju slike? Obrazložite čime su Arapi zadužili srednjevjekovnu Europu, a čime Židovi. Pa krenimo s novim gradivom. Pojam feudalizam dolazi od starolatinske riječi feudum, odnosno starogermanske feod, što znači posjed. Feudalizam se pojavio prvo u Franačkoj tijekom 8. i 9. stoljeća, te se proširio diljem Europe. U Hrvatskoj je nastao u 11. stoljeću. Nakon propasti zapadnog rimskog carstva i seobe naroda, u Europi je prevladao život na selu. Novodoseljeni narodi živjeli su u seoskim zajednicama, općinama, kao slobodni ljudi. Sami su proizvodili hranu, oruđe, odjeću i druge potrebne stvari. Slobodno su raspolagali svojim dobrima. Mogli su se slobodno kretati i seliti. Njihove su obveze prema državi i crkvi bile plaćanje poreza. Osnovno zanimanje bilo je poljodjelstvo, a zemlja je bilo glavno mjerilo bogatstva. Takvim načinom života zemlja je postala obiteljsko vlasništvo i nasljeđivala se unutar obitelji. Pašnjaci, šume i livade bile su zajedničko vlasništvo. S obzirom da su mnogi gradovi u seobi bili uništeni, gradsko stanovništvo doseljava na sela gdje se počinje i ono baviti poljoprivredom. Novaca nije bilo u opticaju jer je gradska trgovina propala, te se roba koja se nije mogla proizvesti kod kuće nabavljala na sajmovima, a plaćala se drugom robom, to jest poljoprivrednim proizvodima. Tako se dogodio povratak na naturalno gospodarstvo. Kao što je rečeno, seljaci su u početku bili slobodni, no ubrzo počinju gubiti svoju slobodu. Postajali su zavisnim obrađivačima zemlje zvanim kmetovima. To se događalo na više načina. Na primjer, kralj je svoje službenike plaćao zemljom. U početku je to bila zemlja s njegova posjeda, ali kad ju je kralj već uvelike dodijelio, počeo je dodjeljivati zemlju seoskih općina jer je on zapravo vlasnik sve zemlje u državi pa to može raditi. Tako su seljaci gubili slobodu izgubivši zemlju. Također, zbog stalnih pljački i provala nekih moćnika u seoske općine, seljaci se osjećaju nesigurno i traže zaštitu i pomoć u obrani. Dobivaju je od nekog drugog moćnog vojnog vođe kojim je predaju svoju zemlju. On im tu zemlju vraća na uživanje, no oni više nisu slobodni seljaci, već kmetovi. U feudalnom društvu odnos prema zemlji određivao je podjelu društva na dva osnovna sloja – feudalce, vlasnike feuda i kmetove, ovisne obrađivače zemlje. Feud, zemljišni posjed u vlasništvu feudalca, bio je podijeljen na dva dijela. Manji dio na kojem je živio feudalac zvao se alodi. Kmetovi su obrađivali alodi za feudalca. Veći dio feuda zvao se selište. Selište je bilo ustupljeno kmetovima uz određene uvjete. Feudalcu su plaćali namete, nisu mogli otići sa zemlje i seliti, mogli su biti zajedno sa zemljom prodani ili darovani, kmetska služba bila je doživotna i nasljedna, feudalci su nad kmetovima imali sudsku i svaku drugu vlast. Zbog te vlasti, feudalca još nazivamo vlastelinom, a feud vlastelinstvom. Na feudu su radili i slobodni seljaci i koloni, seljaci zakupnici, no oni su za razliku od kmetova za svoj rad bili plaćeni. Crkva je bila važan dio feudalnog društva. Nadbiskupi, biskupi i opati samostana bili su i sami veliki zemljoposjednici. Oni su zemlju dobili od kralja za razne usluge koje su mu činili, na primjer podržali ga u izboru za kralja. Crkvena su imanja također obrađivali seljaci i kmetovi od kojih je crkva ubirala prihode. Također, crkva je ubirala 1/10 svih prihoda sa svih ostalih zemljoposjeda.
Schematski prikaz podjele srednjevjekovnog društva nazivamo društvenom piramidom. Na vrhu društvene piramide, odnosno feudalnog sustava, bio je kralj. On je bio vlasnik sve zemlje u državi, donosio je zakone i predvodio vojsku. Ispod kralja bilo je plemstvo, najbogatiji velikaši i svećenstvo, biskupi i opati, opet najbogatiji velikaši. Kralj je njima davao velike dijelove zemlje. Oni su za uzvrat obećavali da će se boriti za kralja, da će mu davati vitezove za vojsku te da će ga podržavati u vlasti. Ispod njih bilo je niže plemstvo, odnosno vitezovi, i niže svećenstvo, odnosno redovnici i svećenici. Više plemstvo je dio zemlje davalo vitezovima kao naknadu za pomoć u ratovima. Vitezovi su vježbali za rat na viteškim turnirima i borili se za plemiće i kralja. Na najnižem položaju bili su slobodni seljaci i kmetovi. Oni su obrađivali zemlju svih nadređenih u društvenoj piramidi. Za uzvrat su ih vlasnici zemlje štitili od napada neprijatelja. U srednjem vijeku bilo je i robova. Slobodni su ljudi postajali robovima, najčešće zbog siromaštva i bijede, te dugova. Srednjovjekovno društvo karakterizira seniorsko-vazalni odnos, prikazan ovom schemom koju nazivamo feudalnom piramidom. Odnos seniora, gospodara, i vazala, gospodareva podložnika, sklapan je iz potrebe slabijih da si osiguraju zaštitu jačega, odnosno želje jačih da slabe učine ovisnima o sebi. Seniorsko-vazalni odnos je odnos dvaju feudalaca, bogatijeg i siromašnijeg, odnosno jačeg i slabijeg. Činom stavljanja u zaštitu bila je stvarana doživotna veza između seniora koji bi u zaštitu uzimao vazala. Senior bi svojem vazalu pružao različite oblike zaštite, na primjer zastupao bi ga pred sudom, davao mu pomoć u hrani i odjeći, te zemljišni posjed. Vazal bi za uzvrat morao slušati naredbe seniora, činiti mu usluge točno određene ugovorom, kao što je bila vojna služba. Kao što smo rekli, novaca nije bilo, te se svaka služba plaćala zemljom. Tako bi nakon položene vazalne prisege, senior svom vazalu ustupio zemljišni posjed, odnosno feud s kmetovima. Tako je senior jačao svoj položaj. Ipak, kako bi se i sam zaštitio, polagao je prisegu jačem senioru, te tako i on sam postajao vazalom. Odnosno, vazal je mogao imati i svoje vazale kojima je on bio senior. Najveće feude svojim je vazalima davao kralj, ali bilo je i malih feuda čiji su vlasnici bili sitni plemići koji su jedva imali par kmetova. Najniži vitezovi imali su u vlasništvu samo prijeko potrebno, a to su konji, ratna oprema, koja je u stvari bila jako skupa. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste riješili zadatke. Prvo ćete pročitati izvor pod naslovom Vazalna prisega, a onda ćete na poveznici, odnosno skeniranjem QR koda, pristupiti pitanjima. Nakon što odgovorite na ta pitanja, riješite i sljedeći zadatak. Izdvojite rečenicu koja dokazuje da je feud bio nasljedan. Nakon što to riješite, dobro ćete pogledati sliku sa desne strane. Minijatura investiture viteza i statuta reda čvora, koji je 1352. godine osnovao Luj Napuljski. Pojam investitura znači stupanje u vazalni odnos. Nakon što dobro promotrite sliku, odgovorit ćete na sljedeća pitanja. Po čemu možete prepoznati članove reda čvora? Koliko novih vazala priseže na vjernost kralju? Opišite njihov izgled. Razlikuju li se po čemu od drugih? Tijekom srednjega vijeka većina je ljudi živjela na selu. Zemljoposjednik je bio vlasnik sve zemlje oko svojega dvorca. Neki su seljaci bili slobodni, a drugi su bili kmetovi koji su morali obrađivati i gospodareve njive. Za ustupljenu zemlju i feudalčevu zaštitu, kmetovi su feudalcu bili dužni davati feudalnu rentu. Renta je bila radna, naturalna i novčana. Radna renta je obvezivala kmetove na rad na alodiju ili feudalčevu dvoru. Sav prihod od takva rada pripadao je feudalcu. Takav rad nazivamo tlakom. Naturalnom rentom kmet je bio dužan feudalcu davati dio proizvoda sa svoga posjeda. Nakon nekog vremena, s razvojem trgovine, naturalnu rentu zamijenila je novčana renta. Osim feudalcu, kmet je bio dužan plaćati porez državi i desetinu prihoda crkvi. Radni dan kmeta trajao je 14 sati. 13 sati je morao raditi kako bi privredio minimum hrane za preživljavanje. Alatke su bile primitivne, rad težak, te je ovisio o vremenskim prilikama. Tek jedan sat ostajao je kmetu da privredi za feudalca, crkvu i kralja. Svi slobodni seljaci i kmetovi su obrađivali zemlju, a i neki su obavljali i druge poslove, na primjer posao mlinara, kovača i slično. Ljudi su im za obavljeni posao plaćali hranom. Seljaci su živjeli u jednostavnim kolibama građenim od drveta sa zemljanim podom i bez stakala na prozorima.
U kolibi su, radi zaštite, s njima živjele i njihove životinje. Krov je bio od slame, a zidovi od granja, oblijepljenoga blatom i slamom. Jeli su kruh, kašu od žita, voće, povrće, gulaš, a pili pivo, vino i vodu. Jaja, meso i riba bili su luksuz. Neke obitelji su držale kravu pa su pravile sir, ali većina se tih proizvedenih proizvoda prodavala na najbližoj tržnici. Barem jednom godišnje na seoskoj livadi se održavao sajam. Dolazili su trgovci kupovati i prodavati, igrale su se razne igre i natjecanja, a bilo je zabavljača. U selu je živio i svećenik, živio je u kući na zemlji koju je dobio od vlastelina. Svećenik se brinuo o misama, krštenjima, vjenčanjima, sprovodima, te o najosnovnijem obrazovanju dječaka. Djevojčice su se obrazovale kod kuće, odnosno nisu se obrazovale, nego ih je majka podučavala kućanskim poslovima. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste odgovorili na sljedeća pitanja. Raspitajte se koliko traje radni dan vaših roditelja, učitelja, susjeda. Ima li sličnosti i razlika s trajanjem radnog dana kmeta? Nakon toga promotrite ovu sliku sa desne strane pod naslovom Prikaz kmetskog imanja na kraljevskom zemljišnom posjedu u Engleskoj 1310. godine, te odgovorite na pitanje tko je osoba koja stoji, a tko osobe koje su pognute. Sada ćete ponovo zaustaviti video lekciju kako biste pročitali sljedeći izvor pod naslovom Selo. Nakon što pročitate sljedeći izvor, riješit ćete kviz na poveznici, odnosno kvizu ćete pristupiti skenirajući QR kod. Nakon što riješite kviz, onda ćete još odgovoriti na pitanje iznad slike. Zbog čega su vlastelinova kuća i crkva bile najveće zgrade u selu? Kraljevi i plemići su živjeli s obitelji u dvorcu. Uz njih su živjeli sluge i vojnici. Tijekom srednjega vijeka ljudi su morali u svakome trenutku biti spremni za rat. Kraljevi i plemići su gradili dvorce kako bi se zaštitili od neprijatelja, a vojska se borila i u svojoj i u tuđim zemljama. Dvorac su mogli napasti i susjedni vlastelini ili vojnici iz neke druge zemlje. Dvorci su građeni tako da budu vrlo jaki i da ih je lako obraniti. U mirna vremena gospodar dvorca upravljao je svojim imanjem, provodio je zakon i organizirao gozbe i turnire. Kraljevi i plemići često su išli u lov u okolici dvorca. Jahali su konje, imali su lovačke pse, a lovili su jelene, divlje svinje, medvjede i vukove. U srednjem vijeku sokolarstvo je bilo popularan sport. Plemići su imali svoje sokolove i jastrebove koje su sokolari dresirali da hvataju ptice i sitne životinje. Plemići i njihove obitelji su rado plesali, pjevali i svirali. Igrali su razne igre, na primjer šah, a dame su se bavile vezenjem. U glavnoj dvorani plemičkog dvorca održavale su se gozbe. Posluživalo se vino i hrana, dvorske lude su zbijale šale, a zabavljači su pjevali i svirali. Služena su mnoga jela, a gozba je trajala satima. U dvorcima su se često održavali i turniri. Najpopularniji sport na turniru bio je dvoboj. U dvoboju su dva viteza nasrtali jedan na drugoga, pokušavajući oboriti protivnika na zemlju. Sad ćete nakratko zaustaviti video lekciju kako biste dobro promotrili ovu sliku pod naslovom Plemstvo u lovu sokolovima, te odgovorili na pitanje po čemu znate da osobe na slici pripadaju plemstvu. Sada ćete ponovo zaustaviti video lekciju kako biste pročitali izvor pod naslovom Vitez. Nakon što pročitate izvor, na poveznici, odnosno skenirajući QR kod, pristupit ćete kvizu. Nakon što riješite kviz, ponovo pokrenite video lekciju. U srednjem vijeku pojavljuje se još jedna društvena skupina, a to su građani. Oni žive u gradovima i bave se uglavnom obrtom i trgovinom uz poljodjelstvo i stočarstvo i to unutar gradskih zidina. Razvoj pojava gradova vezana je za razvoj trgovine. Gradovi su kao trgovačka središta nastali na važnim prometnim putovima gdje su se susretali trgovci. Također nastali su i u blizini tvrđava i dvoraca gdje su trgovci dolazili prodavati svoju robu. S vremenom su se trgovci trajno naselili na tim područjima i tako postepeno nastaju gradovi. Stanovnici gradova bili su slobodni, imali su vlastito gradsko pravo i sudstvo. Dijelili su se na patricije i pučane. Patriciji su bili bogati građani koji su imali pravo na vlast. Pučani su bili siromašni i nisu imali to pravo. Pravo na vlast nisu imale ni žene ni osobe sa društvene margine, te oni isključeni iz društva, poput stranaca, hodočasnika, putnika, prognanika, Roma, Židova, bolesnika i drugih.
U gradovima su se nalazile mnoge obrtničke radionice i trgovačke prodavaonice. Pivari, mesari, pekari osiguravali su hranu stanovnicima grada, a krčmari su vodili krčme. U gradovima su živjeli i liječnici i svećenici. Seljaci i trgovci su dolazili u gradove kupovati i prodavati robu, a za ulazak u grad morali su platiti određenu svotu novaca. Nekoliko puta godišnje u gradovima su se održavali trgovački sajmovi. Ti su se gradovi veoma bogatili, a bogatili su se i sami trgovci i postajali su sve moćniji i moćniji. Sada ćete na kratko zaustaviti video lekciju kako biste riješili ova pitanja. Gradovi nastaju i na vrhovima brežuljaka. Zašto? Te nakon što promotrite ovu sliku pod naslovom Trgovci na ulazima srednjovjekovnog grada, odgovorit ćete na pitanja. Gdje se na slici nalaze trgovci? Možete li dokučiti što prodaju? Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste na poveznici, odnosno skeniranjem QR koda, pristupili tekstu kojeg ćete pročitati, a nakon toga odgovoriti na postavljena pitanja. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste ponovili gradivo koje ste usvojili u ovoj video lekciji. Odgovorit ćete na sljedeća pitanja. Objasnite što utječe na nastanak srednjevjekovnih gradova. Usporedite slobodno vrijeme plemića, građana, seljaka i kmetova. Navedite što sve čini srednjevjekovno selo. Opišite položaj i obveze kmetova. Objasnite zašto feudalce nazivamo vlastelinima. Sad ćete zaustaviti video lekciju kako biste procijenili svoje znanje usvojeno tijekom video lekcije. Riješit ćete ovu tablicu upisivanjem zadanih pojmova. Tri pojma koja mislite da znate, dva pojma koja su vam ostala nejasna, te jedan pojam koji znate izvrsno. Za domaću zadaću pročitat ćete izvor koji govori o obitelji plemića. I onda ćete na temelju izvora nacrtati strip u tri scene u kojoj ćete prikazati članove plemičke obitelji u jednoj od njima uobičajenih životnih situacija. Ovo su izvori koji su korišteni tijekom kreiranja ove video lekcije. I na kraju vas pozdravljam i želim puno uspjeha u daljem radu. Doviđenja!